13. saziv memorijalne likovne kolonije Stipan Šabić u organizaciji CroArta iz Subotice okupio je proteklog tjedna 12 slikara koji su u ugodnom ambijentu na Paliću 6 dana iskoristili za stvaranje novih dijela. Likovna kolonija posvećena sjećanju na Stipana Šabića, likovnog stvaratelja i pedagoga, održana je u organizaciji Hrvatske likovne udruge CroArt iz Subotice po 13. put. 6 dana koliko je trajala dalo je krila talentu i snazi duha i putem slika doći do izražaja u ambijentu okoliša jezera Palić i secesijskog grada Subotice. Sve to u ambijentu roadside lokala. Slikarima je samo ostalo stvarati. Na koloniji čovjek ima tu jednu slobodu da dijeli svoja mišljenja i svoje poglede i uvide kroz svoj osobeni način sa drugim umjetnicima. I nekako na taj način uviđamo kako smo svi različiti i imamo različite stilove, ali u stvari smo ljudski vrlo bliski i možemo da se razumijemo bez obzira da li imamo problem sa nekim jezikom. Mostovi između nas, mostovi između gradova, mostovi između zemalja koje umjetnost gradi, iscijeljuje. Dani teku veoma brzo, pa nismo ni stigli da se bolje upoznamo. Vreme protiče stvaranjem, pa sam ja već sada naslikao sve ono što sam planirao, ali ruku na srce došao sam sa gotovim programom. Kamp je fenomenalan, dobro smo se smestili, raspakovali, pripremili za rad, imamo mogućnost malo i da zaplivamo i eto, to je taman vreme koje provodimo radeći, družeći se, obilazimo neke znamenitosti Subotice, što je fenomenalno, što nas nekako sjedinjuje u jednu grupu, što je i potrebno da ima likovna kolonija. Tako govore neki od 12 slikara iz Austrije, Rumunjske, Mađarske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Opušten pristup likovnom stvaranju zajednička je crta svih dosadašnjih saziva umjetničke kolonije Stipan Šabić. Zatvorila ju je ravnateljica muzeja u Iloku Marijana Jukić. Jako puno umjetnika sa svih strana svijeta, u stvari kad pogledamo iz Sirije i iz Bosne i domaćih naših, stvarno sam ugodno iznenađena sa količinom radova koji su oni uspjeli za tako kratko vremena napraviti. Svi su stvarno prekrasni na svoj način, od apsolutno realnih do jako puno apstrakcije, što su i oni sami rekli ove godine da prevladava apstrakcija. Obilazci našeg grada, znamenitosti, obilazak Palića. Subotica je ipak jedan divan secesijski grad i vjerujte, odu sa punim srcem i dušom, sa željom da se ponovo vrate, ali nažalost politika i naš stav udruge CroArt je da fundus Stipana Šabića bude raznolik, a to znači da za ovih 13 godina je prošlo više od 150 umjetnika iz svijeta. Vidimo kako umjetnost ima moć i stvori jedan osjećaj zajedništva. Divimo se dubini i emociji apstraktnih slika, njihovim složenostima, detaljima klasičnog figuralnog slikarstva, mirnoći pejzaža i svemu onome što se nalazi na ovim platnima. Među pokroviteljima kolonije je i Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata. U programu zatvaranja sudjelovala je flautistica Lucija Vukov.